Dobro vam večer, drage gledatelji, i dobrodošli u novu Labinsku kroniku. Pogledajmo večerašnje teme. Grad Labin energetski obnovio zgradu dječjeg vrtića Pjerina Verbanac Labin. Dovršeni su radovi energetske obnove zgrade područne škole Kature, osnovne škole Ivo Lola Ribar. Grad Labin dobiva novo boćalište. Posjetili smo park kultura Dubrova. Grad Labin ulaže u svoje najmlađe. Naime, ovog mjeseca završena je energetska obnova zgrade dječjeg vrtića Pjerina Verbanac. Danas smo priveli kraju radove na energetskoj obnovi centralnog vrtića Pjerina Verbanac. Radovi u vrijednosti 3 miliona 267 tisuća kuna, od toga preko 50% je sufinancirano iz Ministarstva regionalnog razvoja i Europskog fonda za regionalni razvoj. Naši najmlađi su dobili baš ono što zaslužuju i mene najviše veselio svega da to nije kraj. Da nastavljamo ove godine sa rekonstrukcijom gore u Starom gradu, gdje imamo vrtić za djecu koje govore na talijanski jezik, i tamo ćemo u suradnji sa firmama koje ovdje posluju u poslovnoj zoni Vineš, to su talijanske firme, u sklopu njihovog društvenog odgovornog poslovanja renovirati jedan kompleksan potporni zid, i na taj način će naši najmlađi u Starom gradu moći koristiti dvorište, normalno sve u suradnji sa konzervatorskim zavodom. Osim toga, uvijek smo optimisti i nadobudni, vjerujemo da će Vlada Republike Hrvatske ispuniti obećanje i da će svim osnovnoškolcima podijeliti besplatne udžbenike, a obzirom da je grad Labin stavio u proračun za 2019. opet besplatne udžbenike, onda bi taj novac prenamijenili opet u naše najmlađe i počeli bi projektirati novi dječji vrtić na Vinežu. Osim toga, htio bih naglasiti da nismo samo ulagali u beton i u zgrade, nego i u ljude koji rade sa našim najmlađima, i oni će od 1.1. ove godine imati 4% veće plaće, a plus toga svi oni koji rade sa djecama sa teškoćama u razvoju, koji rade sa grupama na stranom jeziku i grupama manjina, će dobiti još dodatnih 5%. Tako da sve to skupa pomalo zaokružuje priču. Lani 8 mjeseca smo otvorili dograđeni vrtić Glorija na Streljani. Time smo svako labinsko dijete našli smještaj u vrtiću u jaslicama. A na kraju ove priče ja vjerujem da će biti zadovoljni i roditelji i odgajatelji, a najviše naši najmlađi koji koriste ovaj prostor. Zanimljivost projekta je što je završena prije roka. Pa da, zanimljivost projekta je da je nama to sve nekako počela biti rutina da završimo prije roka. Zahvalio bih izvođaču tvrtki De Conte, koja je u dosta složenim uvjetima jer cijelo vrijeme je vrtić radio. Uspjela obaviti radove kako treba, na vrijeme, kvalitetno, i mislim da je to pravi put kako treba raditi, jer nekako smo se isplanirali da kad se djeca vrate nakon tih božićnih, novogodišnjih blagdana, da se vrate u gotov vrtić, i tako se to i desilo. Marko Kontošić, direktor trgovačkog društva De Conte d.o.o., rekao nam je kako poslovi poput ovog predstavljaju veliko zadovoljstvo, ali i čast. Ovaj projekt firma De Conte, kao i sve ostale projekte, odradile kvalitetno, stručno i u roku. Ono što je najbitnije je da mislim da je ovo definitivno projekt za naše najmlađe najljepši i najbitniji, ali za nas kao izvođače najodgovorniji. Tako da, gledajući sve skupa, nadam se da će mališani, odnosno najmlađi stanovnici grada Labina, iskreno uživati, i vjerujem da će uživati u novo uređenom vrtiću Pjerina Verbanac. Koliko je značilo za radove to što je vrtić kontinuirano radio, bez prestanka? Gledajte, radovi su bili, ajmo reći, pod oprezom iz razloga, odnosno jer, mislim, to su djeca koja normalno da su zainteresirana za sve što smo mi ovdje radili. Konstantno su bili prisutni, oni su gledali, tražili, njuškali, i njime to bilo normalno nešto novo, i oni su vidjeli da taj vrtić raste, da se razvija, da se dešavaju promjene. Međutim, zahvaljujući ravnateljici, zahvaljujući osoblju vrtića Pjerina Verbanac, sve moguće rizike smo eliminirali na kvalitetan način. I ajmo reći, po tim posebnim uvjetima rada gdje smo bili djeca konstantno oko nas, gledali čim kvalitetnije odraditi posao, čim stručnije i u roku, ono što je najbitnije, je, hvala Bogu, završilo se, ajmo reći, najbolje za svih nas. Pogledajte što su nam rekla djeca o radovima u vrtiću. Voljela bih od tebe doznati kako je bilo dolaziti u vrtić, imati sve radove okolo. Je bilo zanimljivo? Da. A šta su oni radili? Sve. Šta to znači sve? Su sređivali sve unutra ili sve vani?
Sve unutra i vani. Sve unutra, znači imaš totalno novi vrtić? Da. Je lijep vrtić ovako? Da. Češ nam ti znati objasniti što su radnici radili na vrtiću? Ja kad sam došao u vrtić, sve su se po krovu bili. Hodali su po krovu? I u dvorani smo se tamo igrali. Su vam sređivali vaše prostorije pa ste morali biti u dvorani? Da, i za koliko dana su to već bili popravili i onda su bili radili te direktorici tamo gore, ono. A, i direktorici su sve sredili? Da. I vrata su još stavili kao na terasi, ali to ono nije terasa. Mm-hmm. Su znači sredili sve prozore? Da. A da li je tebi bilo zanimljivo gledat što oni rade? Ko? Pa svi radnici. Da. Radnici sve po podu bio prah. Ali su brzo bili gotovi? Pa da. Je bilo zabavno njih gledati? Da. I ti isto da nam kažeš tvoje iskustvo kako je bilo ići u vrtić dok su bili radovi u tijeku. Pa, lijepo. Je bilo zabavno? Da. A ćeš nam ti reći zašto ste vi morali biti u dvorani tijekom radova? Zato jer su varnici sve zapavljavi bili. A oni su sređivali vaše prostorije, pa vi niste mogli tamo biti, pa ste bili u dvorani? Da. A je bilo zabavno biti u dvorani? Da. Jesu tete bile isto zabavne u totalno nečem novome? Da. A šta su sve radili? Da li nam znaš reći? Šta su sve popravili? Pa, popravili su naš novi vrtić, hodnik i sve. Sve? Da. Kakav je vrtić sada? Lijepi. Bolje od prije? Da. Ravnateljica dječjeg vrtića Pjerina Verbanac, Irene Smoković, isto nam je rekla kako je bilo odlaziti na posao i obavljati sve redovne aktivnosti dok se vrtić obnavljao. Pa moram priznati da je bilo jako i izuzetno izazovno. Dakle, radovi su započeli negdje tamo 23.7. U to vrijeme dječji vrtić je svoj ljetni rad obavljao preko u jaslicama. Znači 7. i 8. mjesec, a 1.9. smo tu započeli. Ne želim pričati o tome kako i na koji način je baš to bilo, ali moram stvarno zahvaliti ono što sam danas napomenula izvođačima koji su se potrudili da nam izlaze u susret, znači u svim segmentima organizacije, jer je bilo izuzetno teško, znači, organizirati normalan rad, a radovi koji su uporedo sa time kretali. U samom početku djeca su boravila po dvije skupine u dvorani dok su se te sobe završavale. Znači, a tu moram naročito pohvaliti i zahvaliti svim djelatnicima koji su se potrudili da što prije očiste sobe kad su bile gotove, namjeste i stavimo namješten unutra da bi ta grupa drugi dan mogle te oba dvije grupe useliti, a druge iz svojih soba iseliti opet u dvoranu. Koliko god je to bilo teško, normalno možete si zamisliti kako takav rad može kretati, a opet je bilo izuzetno simpatično jer su djeca na svoj način, bismo rekli, uživali u tome. Ali ono što sam i danas napomenula prilikom pozdravnog govora, eto, zahvaljujem se i svim roditeljima i svim djelatnicima i svima koji su nam pomagali u ovom da što lakše to prebrodimo. Iako sam u početku i ja bila u nekom, rekli bismo, dosta stresu, kad se to približilo kraju, kad sam vidjela zapravo kako sada naš vrtić izgleda, onda sam bila sretna. Rekli ste danas kako je ružno pače, postao predivan labud. Jeste, ja sam, znate, mi u vrtiću uvijek sve imamo ovako kroz neku priču i kroz igru. Kada malo gledaš slike, ono što je bilo prije, ono što je sada, zbilja mi je tako. Znači, malo ružno pače je pretvorilo se u pravo prekrasnog labuda. Ovaj naš vrtić, kao što vidite, je, evo, jako lijep. Još jedna važna obnova ostvarila se ovog mjeseca. Dovršeni su radovi energetske obnove u sklopu kojih je grad Labin obnovio zgradu područne škole Kature, osnovne škole Ivo Lola Ribar.
Radovi su započeli u srpnju 2018. godine. Radove je izvela tvrtka Maling d.o.o. iz Labina. Ukupan iznos radova je 4 milijuna i 200 i nešto tisuća kuna, a od toga smo izvukli preko 1 milijuna i 300 tisuća iz Ministarstva regionalnog razvoja i iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Radovi su napravljeni u roku, znači projekat traje do 31.1.2019. Evo danas smo ovdje, radovi su kompletno gotovi, napravljeni su kvalitetno. Baš smo prije razgovarali kako je ovo najveća investicija u labinsko školstvo što se tiče osnivača grada Labina od 1992. godine. Škola ne samo da je energetski obnovljena u smislu fasade, bravarije i krova, škola je u potpunosti obnovljena što se tiče poda, što se tiče temelja, tako da su sve moguće instalacije zamijenjene, stavljene su nove pločice, novi parketi, u svaku učionicu dovedena je optika, tako da u sve to smo zamijenili i radijatore, zamijenili smo kotao, sad je zamijenjen i energent, umjesto starog kotla imamo kotao na pelete, tako da je ova priča u potpunosti sada dovršena. Naselje Kature, najveće naselje na području grada Labina, doveli su praktički novu školu i vjerujem da će biti zadovoljni i učenici i roditelji, a i učiteljice i učitelji. Zanimalo nas je hoće li se i dalje nastaviti ulagati u one najmlađe. Ulaganje u naše najmlađe nije trošak nego investicija i to se sve poslije vrati. Zadovoljni su roditelji, a na kraju te priče ja vjerujem da djeca to prepoznaju i nekako kad narastu imaju veću potrebu da se vrate doma jer im je bilo lijepo u startu. Ove godine imamo u planu rekonstrukciju u sportskoj dvorani osnovne škole Mati Vlačić u Labinu, zamijenit će se kompletan parket, a u matičnoj školi Ivo Lole Ribara radimo na nastavku rekonstrukcije stropova i vjerujem da bi do kraja ove godine to bilo završeno. Ali mislim da ni to neće biti kraj, nego ćemo nastaviti dalje ulagati, jer smatramo da naši osnovnoškolci, trenutno ima oko 800 osnovnoškolaca u Labinu, zaslužuju još bolje uvjete. Ove godine smo uz sve to što smo uložili u zgrade, uložili smo i u dodatne grupe produženog boravka, obzirom da nas je iznenadila, ali u pozitivnom smislu, brojka ove godine da je puno više djece upisano u produženi boravak. Grad Labin je kao osnivač odlučio da će sufinancirati, odnosno 100% iznosno financira dodatne grupe i na Vinežu i u matičnoj školi Ivo Lola i u osnovnoj školi Mati Vlačić. Ravnatelj osnovne škole Ivo Lola Ribar, Miro Alilović, predstavio nam je školu. Trenutno područna škola Kature ima 108 učenika i 64 učenika u produženom boravku, 6 učiteljica u redovnoj nastavi, 2 učiteljice u produženom boravku i još 3 spremačice, kuharice u područnoj školi. Znači sve skupa. To je otprilike standardna brojka, zadnjih 10 godina nije se bitno mijenjala, ali nismo imali ni pad, što je lijepa priča. Upitali smo ravnatelja kako su protekli radovi, gdje su bili učenici i kako se provodila nastava tijekom obnove. Pa evo ja se ovom prilikom zahvaljujem prije svega roditeljima na strpljenju jer su zaista imali razumijevanje. Morali smo preseliti cijelu zgradu sa svim učenicima, s ovom operativom u matičnu školu, negdje u međusmjenu. Odradili smo to vrlo korektno, nije bilo problema s tim da smo obrnuli, produženi boravak je bio prije podne, a poslije produženog boravka je bila redovna nastava, tako da tu je ispalo sve ok. Zadovoljni smo naravno sa svime što se odradilo, veliki je to posao, ovo što je naveo gradonačelnik gospodin Malić. Projekt je tražio različite sudionike i radove od krova do poda, cijelo okruženje školsko se moralo sanirati, zgrada je bila dosta potonula, baš u ovom dijelu gdje smo mi sada, sanirati temelje, nova izolacija, znači nova kotlovnica na pelet, nova rasvjeta, sve nekako novo, mirisi drugi, to je jedna baš lijepa priča i naravno ovom prilikom prije svega zahvaljujem osim gradonačelniku i gradskoj upravi i tvrtki koja je izvodila radove i roditeljima, zaista još jednom naglašavam roditeljima na strpljenju za ovaj period čekanja, iščekivanja da počnemo sa školom u Katuri. Posebno zbog naših prvašića koji nisu uspjeli krenuti od početka, ali evo sad su tu, došli su doma. Milenko Malić, direktor tvrtke izvođača radova Maling d.o.o. iz Labina, rekao nam je kako je bilo obnoviti školu. Pa zahtjevan je bio zahvat, normalno kad se te diralo u konstruktivne dijelove. U nekom periodu imali smo malo i lošije vrijeme, tako da radim da smo jedno mjesec dana ranije završili sa svim radovima, što nam je bio i cilj, da djeca krenu u drugo polugodište ovdje na nastavu, da se ne seljakaju. Tako da zadovoljstvo je prisutno normalno u tom segmentu. Zahtjevni su bili sanacija temelja, koji se normalno teren je tu bio dosta mekan, tako da je kopalo se dosta duboko i sva armiranja ponovna temelja i betoniranje, tu je najveći dio uz normalno i druge
radovi koji su sanacija krova, toplinske izolacije tavana i kompletne fasade, tako da. Još jedna važna i vrijedna investicija dogodila se u gradu Labinu. Ovog puta govorimo o sportu, točnije o boćanju. Dino Škopac, predsjednik boćarskog kluba Labin, otkrio nam je što se sve desilo na starom boćalištu. Pa ovdje se je desila nama boćarska dvorana nakon 60-ak i više godina bavljanja ovim sportom. Grad Labin je prepoznao uspjeh boćara i boćarica. Gradonačelnik naš Valter Glavičić je u planu za prošlu i ovu godinu stavilo se na otkrivanje ove boćarske dvorane i evo to je u prvim danima siječnja ove godine i realizirano. I sad su sve generacije mogu biti ponosne boćara od onih najstarijih koji su još 64. ili 5. bili prvaci, boćarski klub Rudar bio prvak tadašnje Jugoslavije, pa do ovih današnjih generacija naši dečki su sada prvi u trećoj ligi Zapad. Njegujemo i mlađe uzraste, muške i ženske i mislim da sad svi imaju uvjete da mogu se po svim vremenskim uvjetima baviti ovim sportom i da bi to trebalo iznjedriti još uspjehe u godinama pred nama. Možemo li zapravo reći da je teren ostao isti, samo da se sve okolo promijenilo? Upravo tako, teren je onaj naš, to je lokacija je ove boćarske dorane, tamo gdje se boćalo od uvijek u Labinu. Natkrili smo ga, ajmo reći pokrili smo ga jako lijepo i dobili smo i nove tribine iza nas, kao što se može vidjeti, slačionice za gostujuću domaću momčad, još čekamo semafore. Čekamo razglas, čekamo da se još stavi pravi pjesak sa emulzijom. Sve što jedna dvorana mora imati, mjesta je za otprilike 100-tinjak gledatelja i mi smo sretni i zadovoljni, čekamo otvorenje, organizirat ćemo jedan prigodan turnir. Do onda ćemo, ja mislim, postaviti osvjetljenje i nabaviti topove za grijanje. Tako da bi trebalo biti užitak i u zimskim i u ljetnim mjesecima igrati u ovoj dvorani. I Labin je bio do sad jedini grad koji nije imao nadkriven boćarski prostor. Evo sad smo se pridružili svima koji to imaju i mislim da ćemo sad još bolje rezultate postizati i oba kluba koje koriste od Urano Labinska, Labin i Rudar, a i zimska liga će moći biti organizirana. Sve u svemu boćari i boćarice Labinštine mogu biti zadovoljni, dobili su svoj dom, mjesto gdje se mogu igrati, družiti i razvijati ovaj sport. Dugogodišnja tradicija jednog sporta u Labinu, ono što me zapravo zanima je koliko ovaj sport donosi građanima, jer čuli smo da ima puno njih koji se bave boćanjem. Boćanje je jedan stari sport Labina. Mislim da je prvi klub osnovan još 1939. godine, a on je zamro nakon Drugog svjetskog rata, ali je prvi klub koji je formiran na Labinštini bio je Nedešina, jedinstvo iz Nedešina. Drugi klub je boćarski klub Rudar 62. godine i od tada mi njegujemo taj sport koji već ima tradiciju na tom kraju preko 180 godina. Tako da i ova dvorana koja je trebala biti gotova negdje 80. godina, kad su već sve novine pisale, samo što nije krenulo, eto, čekali smo 40 godina nakon toga, ja kažem, bolje kasno nego nikad. Evo i danas smo eto u dvorani koju smo željeli. Ja vjerujem da je labinski boćarski sport time je obogaćen jednom velikom infrastrukturnom objektom. Ja vjerujem da će i tradicija boćanja biti još bolja i da će se još uspješnije igrati te boće i bolji rezultati postižati nego što se do sada postizali. Koliko kao boćaru vam znači prilika da bilo kada, u bilo kom periodu, znači da li je hladno, toplo, vi imate gdje doći i raditi ono što volite? Boćanje je sigurno jedan sport gdje mogu igrati i mladi i stari. Mislim da je to jedan nevjerovatan događaj, ja kažem, svi mogu igrati, a ko igra, ja mislim taj manje je bolestan, manje ide liječniku, manje, to znači da sportom se moraju baviti i mladi i stari. Koliko ima mladih danas koji se bave boćanjem u Labinu i Labinštini?
Nema ih baš puno, ali ja vjerujem da sada bit će ih više. Mi ih imamo i u klubu Labina i u klubu Rudara, imamo mladih, imamo i curica. Mislim da je to najvažnije, ono što je i prije predsjednik rekao, mislim da su te boćarice oplemenile taj labinski boćanje, jer su one pridonjele, ja mislim, toj kritičnoj masi da se i ta dvorana napravi. Ali zahvaljujemo gradu, zahvaljujemo gradonačelniku, gradu, svima onima entuzijastima koji su se trudili i eto i na kraju smo došli do rezultata da je ta dvorana napravljena. Službeno otvaranje dvorane očekuje nas na Dan Labinske Republike u subotu 2. ožujka. Nakon što smo govorili o važnim investicijama u polju odgoja, obrazovanja i sporta, u sljedećih nekoliko minuta govorit ćemo o kulturi, o parku Skulptura Dubrova. Park Skulptura Dubrova vjerujem da je mnogima već poznat. On je nastao manifestacijom Mediteranskih kiparskih simpozija, znači izradom kamenih skulptura, ali prva je bila za taj park i za taj simpozij odrađena zapravo već 1970. i 71. Tako da to se znači odradilo nekih 90-ak skulptura sve zajedno ima, neke su dislocirane normalno, međutim u samom parku ih imamo 83, što nije mala brojka. Velika tradicija koja je ostavljena ponajviše zaslugom gospodina Josipa Diminića, profesora, umjetnika, kipara, grafičara, ne znam šta bi sve nabrojila za njega. Dakle, to je bila njegova zamisao, onda akademskog slikara pokojnog Quintina Bassanija, također uz njega, međutim najviše je zapravo tih autorskih nekakvih ideja i tako od gospodina Josipa Diminića upravo tamo i realizirano, jer osim skulptura park ima i amfiteatar. Dakle, mali kameni amfiteatar koji je također po njegovoj autorskoj zamisli napravljen i u njemu se održavaju popratni sadržaj i scenskog glazbenog sadržaja u ljetnim normalnom mjesecima jer je sve na otvorenom. Dakle, radi se o području od nekih 40 hektara površine, livade i šume. Također imamo jednu specifičnost osim skulptura, to je Bijela cesta koja broji 16 dionica također u kamenu, različite znači boje kamena, ali to je jedan specifičan mozaik, zapravo land art, kojeg je 16 različitih autora odradilo. Dužina je nekih 20 metara, ja mislim, od svake dionice, sad ne znam baš točno, jako je puno podataka jer je ogroman park i treba to sve zapamtiti. I tu su vam najpoznatija imena, dakle i hrvatske i inozemne scene umjetničke, neki su nažalost među pokojnima, međutim vrijednost je izuzetno velika, zapravo ogromna tih radova u parku, ali možemo nabrojiti samo neke kao Julije Knifer, Edo Murtić, Dušan Džamonja, jako puno, mislim, međunarodnih, iz Japana, iz Koreje, iz Srbije, ima iz bivših zemalja, naravno Jugoslavije, jer je onda to bila Jugoslavija kad je osnovan Mediteranski kiparski simpozij, ima makedonskog autora, uglavnom 83 samo u parku. Koja je vrijednost tog parka za Labin i Labinjane i odnosno koja će biti vrijednost kada se to nešto zapravo i podigne na neku veću razinu? E, upravo je to cilj, dakle, mi smo novo vodstvo udruge koja upravlja parkom i tim ogromnim vrijednostima. Dakle, naslijedili smo ogromnu stvar koja je ipak u posljednjih nekoliko godina bila poprilično zapuštena. Mislim da vrijednost za Labinjane ima ogromnu, jer i za posjetitelje normalno Labina i Labinštine, jer je na putu, znači iz Labina prema Rijeci. Dakle, svakome je u prolazu, kogod prolazi kroz Labin, kogod dolazi u Labin, u Rabac, na druge općine Labinštine. Skulpture su također dislocirane i u drugim općinama, jer su zapravo postavljene skulpture i na granicama bivše Labinske republike, što znači da postoji u općini Nedešćina, općini Raša, općini Kršan, općina Pičan, svako ima svoju skulpturu tamo gdje je Labinska republika graničila sa drugim teritorijem. Tako da to je ogromna vrijednost, međutim htjeli bismo baš to približiti građanima i posjetiteljima na način da podignemo park.
sam park, ne samo sadržaj. Trenutno radimo na ogromnom projektu zapravo obnavljanja, sanacije i zaštite tih, svih tih skulptura. Mislimo da je apsolutno potrebno postojeći sadržaj najprije ponovo podignuti da ponovo zasjaji, a onda će se na tome graditi i novi sadržaj. Kada to možemo očekivati? Koji će to sadržaj biti, zna li se? Pa biti će popratnih sadržaja, naravno glazbeno-scenskih, ponovo ćemo u amfiteatru odrađivati sadržaje, biti će novih simpozija, biti će novih radionica, saniramo infocentar trenutno, takozvanu kocku koja je na samoj cesti, tamo bi se posjetitelji primali, za vođene grupe imamo također planove. Imamo razrađene projekte, projekte neke smo dobili, dobili smo podršku Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, dobili smo podršku od Zaklade za razvoj, za poticanje partnerstva i razvoj civilnog društva iz Pule, vrlo su slične, ali evo dvije različite zaklade, na čemu im i ovim putem zahvaljujem, tako da smo uspjeli otvoriti i radno mjesto, jer upravljanje nečim tako velikim nije moguće samo na bazi volontiranja, to svi znamo. U taj projekt je involvirano jako puno ljudi, zahvaljujem se svima koji za to i volontiraju, jer smo mobilizirali jako puno mladih. Evo sad stvaramo kreativni tim, radimo na novom vizualnom identitetu, znači parka i općenito udruge. Međutim, dižemo više park trenutno nego samo upravljanje. Zanimalo nas je kad će park biti otvoren za publiku u obnovljenom ruhu. Park na jedan sasvim novi i suvremen način vjerujem otvoriti već od ove sezone prema posjetiteljima, da su svi tamo dobrodošli, da je besplatan ulaz, da je 24 sata otvoren za svih. Nemojte ulaziti u park automobilima, što se često dešava. I evo, ništa, dobrodošli se, radujemo se novim druženjima i novim događanjima u parku. Uz udrugu Mediteranski kiparski simpozij bili su potrebni još neki akteri da bi se ostvarila ovako velika ideja. Naravno da je potrebna podrška, prvenstveno je lokalna zajednica koja podržava sada novi razvoj i ponovni uzlet toga parka skulptura Dubrova, znači grad Labin, Istarska županija, svakako im se zahvaljujemo jer su nas srdačno podržali u tome zapravo podizanju postojećih sadržaja, zatim Ministarstvo kulture koje je godinama unazad naravno također podržavalo park i nastajanje svih tih simpozija i programa koji su se tamo održavali. Bez njih vjerojatno sve to ne bi bilo ni moguće ni izrealizirano i ne bismo imali što ovako velikog naslijediti. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj našeg druženja s gradom Labinom. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove.